Glazbeno učilište Nota u Slavonskom Brodu djeluje od listopada 2010. Kroz dječji zbor prošlo je 40 djece dobi od 5 do 12 godina. Zbor je imao niz uspješnih nastupa u gradu, održao veliki broj samostalnih koncerata, a mnogi od njih bili su humanitarnog karaktera. Ono čime se posebno ponose je hvale vrijedan projekt Svi smo jednaki, volimo pjevati. Uključiti djecu nezaposlenih roditelja, ali na način da oni ne osjete da su oni nešto drugačiji od ostalih članova. Mislim, pogledajte ih, oni su svi jednaki. Međusobno jedni prema drugima i ja sam prema njima jednaka. Mislim da ta djeca zaslužuju priliku, jer stvarno je, danas je roditeljima teško. Mislim, polazim od sebe, ja sam majka troje djece, pa znam kako ujednačiti potrebe svih troje, a kamoli nekom ko ne radi, ko jednostavno djetetu ne može ništa priuštiti, a djete voli pjevat. Kruna njihova dosadašnjeg rada je izbor pjesme za izvođenje na Hrvatskom dječjem festivalu. Pjesmu Mravi otpjevaće šestogodišnja Mija Jozić i ostale članice zbora. Plasirali smo se pjesmom Mravi, koju je napisala moja prijateljica i kolegica profesorica Renata Grgić, napisala tekst i glazbu, a aranžman je napravio naš Brođanin Igor Gregorić, također profesor glazbene kulture. I evo, njima dvoma hvala na entuzijazmu i na podršci koju su nam pružili. Počela sam sa 7,5. Najzanimljivije je pjevati i plesat sve odjednom. Pa ja ovdje već pjevam i plešem 4 godine, zapravo od svoje 8. godine. Svi uvijek zabavljamo, uvijek smišljamo neke nove pokrete, neke nove pjesme i pa super je ovdje. Ekipa dječjeg zbora raduje se svakom novom članu, pozivaju male Brođane da im se pridruže, jer kako kažu, veselo su društvo koje voli pjevati, plesati i dobro se zabavljati.